drugo, da mi stavi ovdje za glavu. Da, diga, smo doživjeli taj moment, iako baš ne sa vremenskim prilikama nisu nam baš naklonjene, ali fizički je već započela gradnja našeg dugo očekivanog vatrogasnog doma i to je razlog našeg okupljanja. Ne bih želio uzimati riječ u pozdravu delegata i prisutnih gostiju, to je prepustio gospodinu Oljegu, a onda iza toga malo ćemo se ovdje prorazgovoriti, na neki način prenijeti sve ove naše utiske, jer vidit ćete kamen temeljac je dugo vremena stvar, od 84. godine od prve lokacije koja je bila dodijeljena, imali smo kamen i volju, a sad smo dobili mogućnost da možemo privesti to kraju, kako bi što uspješnije provodili odluke i ministarstva i vlade Hrvatske u zaštiti našeg predsjednika Vatrogasnog saveza Dalmacije, druga gospodina Kokeza Milanu i predstavnike članove dobrovoljnih društva na području naše općine. Meni je drago da smo danas ovdje svi zajedno. Jedan događaj, jedan datum koji će u 80 godina postojanja ovoga društva ostati trajno za uspomenu, koje će pamtiti ova generacija i koje će dati poleta i rada ovoj generaciji, a i budućim. Ovo je zasluga nama svima, jer smo i svim generacijama koje su prošle u 88 godina, jer nam se priznaje rad, jer nam se priznaje kvaliteta. I svi skupa vas pozdravljam i zahvaljujem. I politički i privredno-ekonomskim teškim vremenima je simptomatično to da jedno društvo, kao što je vatrogasno društvo Trogir, ima snage postaviti kamen temeljac za svoju zgradu. To, kažem vam, kad se uzmu u obzir ove stvari koje sam kazao i ove nedaće koje nas prate, uistinu nešto znači. Naime, postavljanje ovog kamena temeljca, kako je kazao vaš predsjednik, jest rezultat rada prijašnjih generacija, bez daljnjega, ali je rezultat rada vas ovdje prisutnih. Jer dobiti naklonost vlasti i općine u ovom gradu i republike se moglo jedino raditi. A to ste vi. Taj rad, to ste vi i još vaši mladići koji možda sad ovog momenta s nama tu nema. Dakle, nije ovaj kamen temeljac rezultat nekakvih brojki koje su se tamo bacale na papiru. Jest bilo želje i volje sa strane mene kao gradonačelnika i ostalih predstavnika vlasti, naš sekretar sekretarijata Milivoj Vranješ, koji isto pokazao veliko razumijevanje za problematiku vatrogasaca. Kažem, nije rezultat samo pukog nabacivanja brojki, nego je rezultat stvarno vaše volje, želje i jednog velikog rada. I ovaj kamen temeljac i nadamo se u dogledno vrijeme i u što skorije vrijeme i tu zgradu smatrajte kao dugom grada, dugom ovog grada, ove općine prema vama. Sati i sati
dan, noći koje ste vi proveli po požarištima ove općine, susjednih općina, sati koje niste proveli sa vašim obiteljima, sa vašim suprugama, sa vašom djecom, sa vašim prijateljima, nego ste ih poklonili društvu. Poklonili ste ih da bi zaštitili i obranili ono zelenila malo što imamo na ovom našem škrtom dalmatinskom kršu. I ovo je ništa više nego znak zahvalnosti i priznanja i vjerujte, kad povijest bude kazala svoje, jednog dana visit će u tom domu slika svih vas. To je ta generacija koja je okrunila i nastajanja prijašnjih, ali to je ta generacija koja je grad odao priznanje. Odao priznanje polaganjem kamena temeljca i izgradnjom vatrogasnog doma. I ja bih u ime vlasti ovog grada i općine ovog grada uistinu vam duboko zahvalio za sve što ste za ovaj grad, za ovu općinu i za susjedne općine i susjednim općinama i predstavnicima preko gospodina Koke se zahvalio, koji su pomagali, ali su pomagali zato što ste i vi njima pomagali. Stvarno bih vam od srca i toplo zahvalio i kazao samo tako, samo tako. Vi ste, vatrogasci su, bez sumnje to možemo kazati, jedan od glavnih amblema ili obilježja ovog grada. Ja vas molim, izdržite i to ostanite i nadalje. I kažem, hvala vam za sve što ste napravili i neka obude zahvalnost sa strane grada prema vama. Čovjek ostao skroman do kraja. Je prijatelj uvijek. Gospod Kazaljević, malo uđi, molim. Ja puno sam o tome čuo. On je o tome pričao, sam vidio koliko je to. Bio sam prijatelj sa glavom pokojno. Mi smo bili prijatelji, veliki Dare, Armanda.
isto može Crno nećete mijeniti. Bravo, Slađak, bravo! Znači, kao se osjeća, ja ću vam lijepo pozdraviti. Malo naš, sabor, Kad dođe ovo, kad dođe, ovo se pokrenuo mala. Sigure. Familija.
Katalinić, pa piši tamo. Moli pa. Sad izgledamo kad vodovni parlament. Hoću ga samo poželiti jednu stvar da se za 3 godine opet isto skupi nađemo ovdje. Svečanije. Ali da bude ovo asfalt i da to bude sve u najljepšem vremenu. Za 3 godine. Ja se još u 90-u, jer da je građevinska dozvola izdana u 90-u. Ali onda će gradonačelnik biti neki drugi, ili? Ante, 4 godine. A onda ćemo drugi. Nećemo sad to ugodno gledati. Ali pa ne... Malo onda...